Želio bih vam pročitati nešto iz jedne od mojih, barem meni, najdražih knjiga, to je Anđeo pod maskom. Knjiga govori o onima koji su došli među nas podučavati. Scena koju ću vam pročitati je situacija kad baka jednog takvog malog anđela počinje shvaćati što se zapravo događa. To je ono što je Dara vidjela i što su razdragano promatrali i ostali odrasli ljudi. Ali Dara je u sebi začula i neki drugi glas koji joj je objasnio: njihovo svjetlo se mijenja kad se oni počnu mijenjati. Ja ništa ne činim. Kad je Edward rekao glasno ne onoj djevojčici, Dara je začula: ne, nije moguće promijeniti čovjeka mijenjajući mu svjetlo. Nemoj to ni ti pokušavati učiniti. Edward je rekao djevojčici: moraš sama. A Dara je iznutra čula: nema nikakve svrhe ako netko drugi radi nešto za tebe. Svatko mora svoje svjetlo promijeniti sam. A kad je Edward počeo nespretno slagati igračku i rekao: vidiš ovako, Dara je začula: pokaži im primjerom, nemoj utjecati na njih, pokaži im primjerom. Kad je zatim vidjela kako se svjetlo djevojčice bistri, shvatila je da Edward nije ništa učinio osim što je u njoj pokrenuo zanimanje. Svjetlo se bistrilo iznutra. Edwardov utjecaj bio je samo prividan i bilo ga je lako pogrešno protumačiti. Tek temeljitiji pogled unutra otkrivao je činjenicu da promjena dolazi jedino i isključivo iznutra. Ponovo je začula glas: nemoj pokušavati utjecati. Nema svrhe, opet će se vratiti na staro, samo pokaži primjerom. Vremenom Dara se priviknula na taj unutarnji glas. Bila je sretna i zahvala što ga čuje. S druge strane, Edward ju je podučavao na najmanjim sitnicama. Podigavši s klupe list koji je netko otkinuo i bacio, dječak Edo bi se okrenuo svojoj baki i pitao: to je prstić ovoga drveta. A Dara bi začula: život je jedan. Kad povrijediš živo biće, povrijedio si sebe. Život je svet. Ona bi odgovorila kako je znala i mogla: pa Edwarde, drveće nema prstiće, to je list. Njen bi unuk samo ponovio: list. A ona bi iznutra začula: život je važan. Život je važniji od svih dijelova koji ga čine, a opet svaki njegov dio zahtijeva poštovanje. Dara bi slušala svog unuka, ali još je više slušala glas svog unutarnjeg učitelja. Iako joj on baš ničim nije dao do znanja koliko će njihovo druženje trajati, Dara je osjećala da to neće biti dugo. Mjesec dana je kratko vrijeme, a svakim novim danom operacija je bila sve bliža i bliža.